Evo, danas bismo najprije dali osnovne informacije oko kalendara, tako reći, upisa na preddiplomske i diplomske studije, potom će prodekanica nešto reći o upisnim kvotama za studije ekonomije, poslovne ekonomije, onda bi kolega Dujmović rekao o upisima, kvotama vezanim za studij kulture i turizam i ponovno za informatiku, prodekanica Ksenija Černa. Zapravo novina ima vrlo malo, uvjeti za upise na studije Fakulteta ekonomije i turizma su ostali isti. U području kvota, dakle, zadovoljni smo bili dosadašnjom popunjenošću, tako da smo ostali na istoj razini. Izvode se, dakle, isti studij ekonomije, poslovne ekonomije, 5 studijskih programa, zatim kultura i turizam i informatika na preddiplomskoj razini, dok za diplomsku razinu očekujemo sada još dobivanje dopusnice za studij informatike. Imamo onu jednu kategoriju koju smo uveli zbog programskih ugovora koje smo sklopili kao sveučilište sa ministarstvom, a vezana je za osobe koje su starije od 25 godina i do sad nikad nisu studirali, a željeli bi studirati kao redovni studenti. Lani je upisna kvota bila po 1 za svaki studij na preddiplomskoj razini, a sada smo to povećali na 6. Na diplomskoj razini imamo, dakle, povećanje kvote sa 1 na 3. Dakle, 17.7. će biti poznate konačne rang ljestvice za upis na prvu godinu preddiplomskih studija. Nakon toga će budući studenti trebati potvrditi svoj odabir studija i onda od 21. srpnja nadalje po određenom rasporedu koji će biti objavljen na mrežnim stranicama fakulteta i sveučilišta vršit će se upisi. U slučaju da ostane upražnjenih mjesta na redovnom, odnosno izvanrednom studiju, mi ćemo onda ponoviti upisni rok u rujanskom roku. Što se tiče diplomskog studija, upisi, tj. Prijave se primaju od 1. do 30. rujna, a upisi će biti od 1. do 3. listopada. Prije 3 godine preuzeli organiziranje i izvođenje ovog samostalnog interdisciplinarnog studija kulture i turizam i od tada bilježimo vrlo zadovoljavajuće rezultate i sa popunjenošću upisnih kvota, ali i sa radom studenata na tom studiju. Oni su dosta angažirani u okviru svoje nastave, praktikuma, seminara i sličnih oblika nastave. Sadašnjim stanjem smo utvrdili da zadovoljavamo taj kriterij, ali s druge strane ne možemo širiti broj studijskih programa, niti povećavati kvotu ako prethodno neki drugi studij ne